Dobrodošli prijatelji, današnji cilj Vrbro je 38, Vinica. Visok je 321 metar i nalazi se u području 7 Karlovačko pokuplje, Kordun i Banovina po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti pokraj mjesta, to jest grada Duga Resa u Karlovačkoj županiji, znači krećemo pa gotovo iz grada. Očekujemo lijepo i toplo vrijeme, druga polovica proljeća je, temperature veće od 20 stupnja, znači trebalo bi biti lijepo i ugodno. Evo, sad kao uvijek da vidimo gdje smo se to parkirali i da vidimo rutu, pa krećemo. Ruta, evo ga, tu smo, vrh 38, Vinica 321 metar. Krećemo ovdje pokraj grada Duge Rese. Znači ovdje negdje tu i tu ćemo se negdje probati parkirati. I onda idemo do planinarskog doma Mladen Polović i do vrha Vinica 321 metar. Očekivano vrijeme hoda 1 sat i 2 minute. 2,58 km, znači kratko, dosta kratko. 110 metara gore i 110 metara dolje. Evo profil uspona. 14, 12 i pri kraju još manji uspon. Znači relativno blagi uspon, malo u ovom dijelu strmi, ali ništa prestrmo i dalje blagi uspon. Većinom je put. Evo, put je 1,36 km i planinarski put 1,21 km. Znači lagano i uglavnom po dobrom putu se penjemo. Od opreme uzet ćemo naše gojzerice, planinarske hlače i majicu i bez jakne, ne treba nam jakna, toplo je. I uzet ćemo pa oko litru vode, ne treba nam previše vode. Evo, to bi bilo to, pa sad kao uvijek da vidimo gdje smo to stigli, gdje smo se parkirali i krećemo na uspon, na izlet. Evo ga, stigli smo, parkirali smo se. Ovdje zadnjih pa nekih 50 metara je malo veći uspon za auto, ali uspjeli smo izaći gore. Evo, tu smo se parkirali. Mislim da je dobar put prek do planinarskog doma i do vrha, ali mi ćemo dalje, idemo pješke. Evo, sad ćemo pokrenuti navigaciju kao i uvijek. Ovdje imamo mobitu, nadam se da će se vidjeti. Evo, dosta sunce je jako, nema baš nigde sjence, pa ne mogu se sakriti da bolje vidite. Evo, navigation. Start anyway. Vrh Vinica. Evo, pa gotovo kod točke A smo se parkirali, malo još imamo po putu. Ali ovdje je lijepo mjesto za parkiranje, pa sam odlučio stati. Evo, i sad krećemo ovdje gdje sam vam pokazao. Nailazimo odmah čim smo krenuli na križ, piše 4. Isus susreće svoju svetu majku. Majka Barbara pohodila je dva puta svog sina Lojzija u Lepoglavskoj kaznionici. Čini se da je ovaj tu put i križni put. Znači imamo postaje, ovo je četvrta. Tako mi se čini, a vidjet ćemo da li ima još križeva u nastavku. Evo, polako se penjemo prema vrhu Vinica. Pod video nadzorom. Ovdje ne ulazimo na nešto. Nešto zakopano, valjda. Šta bi drugo bilo. Možda spremnik vode za Dugu Resu, ali sumnjam. A možda i jeste. Evo, pa nastavljamo dalje, idemo. O, evo, ne trebam ni prekidati. Ne ilazimo na još jednu postaju, još jedan križ. Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Svećenici Stjepan Pavunić i Nikola Borić kao zatvorenici povremeno su smjeli praviti društvo Aloiziju. Če ovo je za Stepinčev. Alojzije Stepinac, to je vjerojatno njegov križni put.
Evo, kako se penjemo, tako su postaje. Znači, već smo na petoj, za čas smo mi na vrhu. Da, stižemo do planinarskog doma Vinica, 321 metar. Evo ga, klupice su savršeno uređene. Vidite, sad ću vam ja to sve pokazati. Čvrsto, predivno za doć, s obitelji, za družice, malo sjesti, odmoriti. Evo da vidim, ovo imamo i pogled. Evo da vidimo, planinarska kuća, Mladen Polović, 309 metara, HPD Vinica, Duga Resa. Evo ga. I ovdje je nešto. Evo ga. 309 metara. Pauzirajte ako želite čitati. Evo karta. Evo šta još ima oko doma. U tu je odašiljač, mobilni operateri. Nadam se da vidite. Spremište. Otpad frižde. Ovo je oglasne ploče, to je informativne ploče. Ovo je zadnja postaja. 15. postaja. Isus slavno uskrsnu. Evo ga. Pozirajte, pročitajte. Alojzije Bože. Znaš, ti si bil Alojzije Stepinac. Evo ga. Šumsko zeljasto bilje. Infotabla. Vinica, Duga Resa. Vidimo još šta ima. Gljive naših krajeva. Jestive, nejestive, zaštićene, otrovne. Vidite kak je to. Planinarski dom. Kuća, planinarska kuća. Znači, nije ostvoreno cijelo vrijeme, samo kad se dogovorite. Ali vidite, zimzeleno drveće i lijepo je uređeno. Ptice. Pauzirajte, pročitajte. Crvendač. Životinje, šumski miš. Sivi puh. Šumska rovka, lasica, krtica. Evo, to je sve ovdje. Kod planinarske kuće, Mladen Polović, Vinica. I sada vidimo pogled. Ovo pogled je spektakularan. Ja, nadam se da već vidite. Pa, ovako uživo se jako dobro vidi. Ovo vidimo cijeli tam, skroz do Zagreba, vidimo Medvednicu. Ovo ispred nas je Karlovac. Sad ćemo još i bolje vidjeti. Ovdje ovako. Karlovac je točno ispred nas, ko na dlanu. Lijevo vidimo Žumberak i Samoborsko gorje. Odavde se sve se vidi. Karlovac je ispred nas, a ovo je malo u daljini. Ovdje je najbolji pogled. Ovdje na sredini. Evo, Karlovac. U daljini Zagreb i Medvednica. I lijevo, Žumberak i Samoborsko gorje. Karlovac je ko na dlanu ispred nas. Evo, pogled je spektakularan, fenomenalan. Znači, Karlovac nam je ko na dlanu. I ovo je tek planinarska kuća, sad još imamo do vrha Vinice, još moramo ići. Evo. Panorama. Vrh je još malo dalje, tako da sad idemo dalje. Evo, vidjeli ste planinarsku kuću, lijepo je uređeno. Ljudi brinu, iz Duge Rese vjerojatno. I super. Idemo dalje ovdje gore putem. Evo jednog znaka, Martinščar 2 sata 15 minuta, Korana Cerovac 3 sata 15 minuta, HPD Martinščar. I evo nas, vrh Vinica, 321 metar, nije baš visok. Evo vidite, ovdje desno se nalazi žig kojeg moramo uzeti.
Možete se upisati. Vidite. Krov bilježnica. Zatvorimo alpski krov. I to vam je, evo sada malo još vidite, opa. Evo. To vam je vrh Vinica. Nema pogleda. Nalazimo se u šumi. Vidite. Stigli smo ovim putem pa za čas 10 minuta 15 nakon planinarske kuće. Evo. Evo ga Vinica. E sad, kao što sam rekao, sad ćemo uzeti žig. Da vidimo rutu. Tako. Vidite, nalazimo se točno na vrhu Vinica. Evo, nije bilo daleko. Nije bilo daleko od Mladen Polović i Vinica vrh za čas se dođe. Uz ove postaje 321 metar. Koliko je na karti? Istotski 121 metar. Evo ga. Tako. Evo ga. Sad ja uzmem žig kao i uvijek. Da vam pokažem. Budemo vidjeli. Evo moja boja. Da malo namočimo. Opa, tako. I sad pronađemo Vinica i uzmemo žik. Evo ga, Vinica. I sad ćete vidjeti sa žigom Vinicu. Tako da to lijepo stisnu. Tako. Pa nije baš savršeno, ali se vidi. Malo nam se pomaknula knjižica. Vidite onda kako ostanu ove pomaknute šare. Vinica 321 metar, ali vidi se. Vidi se. I sad ostavim malo da se to posuši. Za to vrijeme malo energije napunimo. Svi koji gledate već znate studentski miks. To uvijek nosimo sa sobom i jedemo. Evo ga. I to je to. Da, neka stoji. Stojite vi na kameri. Evo, to bi bilo to. 321 metar, Vinica, osvojili smo vrh. Sad nam nakon ovoga slijedi povratak do planinarske kuće Mladen Polović i onda povratak do automobila. S tim da gore smo išli desnim putem, sad ćemo se vratiti lijevim putem. Mislim da ćemo nekoliko postaja križnog puta, nećemo pokraj njih, nego ćemo drugom stranom proći. Evo. Ali to je to. Sad ću još malo odmoriti. A vi ćete vidjeti, evo ga, povratak, vraćamo se i sljedeće će biti opet planinarska kuća Mladen Polović. Ovuda se vraćamo. Tu je i ovaj znak koji sam vam pokazao. Evo ga. I povratak. Od ovdje tak nema pogleda pa nemamo šta gledati. Evo i u povratku prolazimo pokraj planinarske kuće Mladen Polović. I vraćamo se. Evo, tu lijepo dođite na piknik.
I vraćamo se. Stigli smo. Videli ste Karlovac. Sad ćemo, evo ovdje negdje, možda će manje sunca biti, sad ćemo zaustaviti rutu. Kao i inače. Evo ga. Smjestimo kameru na pod. Tako. Evo ga. Smo previsoki, a? E, tako, tako će biti. Evo ga. Sad zaustavljam rutu, vidite i mene. Sada će kamera srušiti. Tu smo. Evo. E, tako. Sad me vidite, super. Evo ga, završili smo crveno, vidite. Manjimo malo. Znači, duga resa. Kud smo hodali. Stop. Finish and save. Opet nam se zaključao. Evo, water tour, hiking yes. Skip. Vinica, vrh 321 metar. 54 minute vrijeme hoda. 3,38 km, 3,8 km na sat. Profil uspona. 130 metara gore i 130 metara dolje. 110 dolje, ali to je isto 130 dolje. Finish. Evo ga. Vrh obiđen. Ako vam se video kao inače, ako vam se video svidio, lajkajte. Pretplatite se da vidite i ostale videe. Ja obilazim sve hrvatske vrhove, znači serijal Svi hrvatski vrhovi. Gdje iz Hrvatske planinarske obilaznice, znači obilazimo sve najznačajnije vrhove u Hrvatskoj. Ako imate prijatelje planinare ili ljubitelje prirode, podijelite ovaj video i s njima ili podijelite na vlastitom Facebook profilu da i vaši prijatelji mogu vidjeti, uživati u ovoj predivnoj prirodi. Ako ste u mogućnosti, ako želite podržati mene i moj rad, skupljamo fond za Južnu Hrvatsku, za dalmatinske otoke i za Dalmaciju. Ja sam inače iz sjeverne Hrvatske, iz Hrvatskog Zagorja. Tako da trajekti, autoput, smještaj, sve nas košta gorivo da bi obišli sve hrvatske vrhove. Znači veliki su troškovi, pa ako možete koju kunu ili dolar, euro, bilo šta, dolje u opisu videa je link donirati. Evo ga, to bi bilo to za danas. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!